U ovom videu vas vodim kroz malo druženja u našem vrtu sa najmlađom Sekom i Zetom, a onda put nas vodi u moj rodni grad, u mjesto Priluk, među ljude koji su dio mog života od samog početka. Jeste znali doći? Jedno malo utočište u prirodi, roštilj koji nikad ne iznevjeri, dječji smijeh koji odzvanja svuda oko nas i oni razgovori koji te na trenutak vrate godinama unazad. Znaš koliko košta ova cijela ovdje? Kako ti? Ovdje ima konj. Ostanite sa mnom do kraja. Možda vas podsjeti na neke vaše ljude i mjesta kojima se uvijek rado vraćate. Ne mogu otvoriti. U goste su nam navratili moja najmlađa sestra Džermina i zet Muamer, onako usput, na kafu, ali znate kako to kod nas ide. Kafa se uvijek pretvori u malo duže sjedinje, priču i na kraju i neki skroman ručak. Taj dan su radili, snimali i fotografisali jedno vjenčanje u našoj okolini, pa su iskoristili priliku da nas obiđu. Ja se ga pipljem smeta mi rukama i ježim se, znači, evo ovo mi smeta. I to na izvrat. Ko onaj Aldin, jel Aldin? Ja li nas. Tamo. Seka je naravno usput malo prošetala po vrtu i napravila nekoliko sličica sa svojim aparatom. Kad sam ih kasnije pogledala, bile su mi baš nekako slatke i posebne, pa rekao da ih podijelim i sa vama. Evo ih, samo da brzo prolete. Već naredni dan nova priča. Ja i suprug u autu na putu za moj rodni grad Živinice, tačnije Priluk. Idemo kod naših starih prijatelja, mada iskreno to je odavno preraslo prijateljstvo. Moja Admira je moja krv, neko s kim sam odrasla, dijelila djetinjstvo i sve one male i velike trenutke koji te oblikuju. Svi znamo koliko je danas rijetkost da takvi odnosi opstanu. Vrijeme, obaveze, život često razvoje puteve, ali eto, ima i onih koji ostanu. I set to thinking I could make something of me, playing every game except the lottery, serving everybody else and told myself I'm free. Misery is a showy state of bad company. Foolish notions, foolish life, foolish
Danas nećemo baš biti u njihovoj kući, ali recimo da idemo na jedno njihovo posebno mjesto, njihovo malo utočište. Prolazimo pored njihove kuće putem pa preko jednog potoka da bi stigli na njivu koju su nedavno kupili. Možda se sjećate, spominjala sam je u jednom od prošlih videa. Tu su napravili jedan mali slatki kutak za odmor. Kako? Šta reče? Kako si mi? Šta reče? Jeste znali doći? Ja. U međuvremenu su već i posadili razno povrće i tu ćemo imati jedan roštilj i to ne bilo kakav, njihov stari i dobri roštilj koji i dalje radi kao da je jučer napravljen. Kako pažljivo i divno uređen kutak za odmor. I onda vani svi zajedno za stolom, njihovi blizanci, Ajdin i Ajna, unijeli su onu pravu dječju energiju. Pa ne znam, sad se bacio na ribu da hvaća. Ovo mjesto je toliko okruženo prirodom da čovjek na trenutak zaboravi sve drugo. Idemo u obilazak njihovih sadnica, grožđe, maline i još ponešto. Usput smo se nas dvije prisjetile kako su nekada naše mame radile sve to, dok smo se mi svađale oko igračaka, ali se opet voljele i radovale jedna drugoj. A danas, 34 godine kasnije, imamo svoje domove, svoju djecu i one koji su nam najveća podrška, naše muževe. I zanimljivo je kako su se Armin i Asmir uklopili kao da su oduvijek bili dio te priče, iako se zapravo znaju tek 16 godina. Ja to nisam kad sam uzeo ono fleške jeku i tamo kasno plavati, regularno sve. Koji on tu Ja bilo. Puno mlijeka. Znate ljudi, čuvajte te neke svoje ljude iz djetinjstva. Oni su posebni. Kako bajera, jel, Asmire? Nešto da ćeš Pa naći. pa nismo mi Od jučer 10 postavili. pola minuti da će naći. Tu sam mislio. Ja. Šarenog, svašta si nam kadifica, ovako. Vjeruj da mi je drago što je došli. Jel da? Evo, na primjer, ovo I meni moraš je drago. ići.
Jedva sam rekao nedjelju. Petak, subota, rekao, petak me od tebe slao. Ja rekao da čekam nedjelju sa odmorim, da. Neki dan ovdje bilo. Tičica. Vidiš tam već? To je nešto van, nešto tako gore, nešto tu. Ubi. Allah, predrago. Bio nešto. Ne znam, eto lijepo snimite, se čuje, imam i da nešto ja reagiram, nešto. Kao To je, nije, vidi. Voli narod gore. Ona baš pedala. Bez veze Bože, jel da? Pa kako bude? Ima ljudi koji se nešto reći, evo sad ćemo mješalicu pol, evo vidi, iđe. Ja vidiš, nismo vam koke snimili. Oj, gore co. Odgode to. Ja, Znači, kroke su lijepo, ovo dajte. Boga. Čuj, otićemo Ono nešto. a vidjet ćeš kako obrađeno lijepo, sad smo izgledali sve lijepo. Nek ona ovdje, ja ću je na video. More. Mike Oj, ne voli još. kokoš, Mike ne voli Ne, kokoš. nije to, da mi se nemamo potrebe, razumiješ? Ja, pa Ona nemamo nek malo potrebe. progovori. Šta ne voliš kokoš? Ja ću konaj u Ukrajini, znaš koliko košta ova Neće, cijela kaj ovdje? stava. Ovi, Ne, kupim. Srbi lijevi, gledaj. Ovdje ima. 3 dana za ovdje. Ti sve da vidiš Kad sam sad. dala samo I da ti se vidi vikend. 300 nešto nama ostavi, još jednu čuturu dok on... Bio bi isto, Imam vidi, dolu, a tako ja. ti šta Evo, god. sad Ima. sad ja Sutra opet neki korak da hoćeš napraviti. Vjeruj, samo nek imaš početnu ma dasku. ne, Bitno, hoćeš oglavu, hoćeš gubam, Znaš šta, vi hoćeš čovjek naš ribnjak, narod nešto, nema razumiješ? računa. Sve se ima računa. Kreneš, završiš. Sve se ima računa, znaš Kad zašto god se ima završi računa? dobro. Zato što ti nikad nećeš Ne, idi ti. tolike piliće, Neće ima znaš koliko- kako ih koliko prvo pezan. hraniš. A To nećeš je, nikad Simo za kila tamo. toliku, Kupiš znaš, sebe toliku god. količinu kupiti i ubaciti u Dulu mi zamrzivač. nešto, dulu mi E, Nećeš stopa nikad, rota. razumiješ me? Mi Šta neki pravi? dan žito, Kupiš se preveo. ječan, Samo uragilo mi tamo Onaj, ziđ da vidi, pošto ima slijeva, šta desna je sam uzgubno. još? Ja, Ječan, Ali ima i ono ječan, ovdje, šta ono. nas- mala tikuća i... Ajde, ima da u samo mojim malo se kući. zna, ono malo više Uvijek. brašna se dodaje, ali znaš, Čekaj, ono se bude grša. malo kutvrđe. Pa pomalo, ja. Pa ja, Kući on. Sad ću ja neku, Znaš šta? tebe ne dam iza. Pa mogu si, a odnijela, mira. Ljudi lijepo je nazvaći. Bogem. no šta ćemo? Ukola, lame, odemo i šetamo. U rusak stavimo sve ovako u Znaš kafu. šta, Đedemina, Znaš. imen da je to, otići prošetanje, Hoćemo da... kad se ja moram natovariti, Eto, ja sam uvijek prva, druga, nekad 3 drugi, neka jedna prva. Nedjelja. Nedjelja. Znači, ponedjeljak, utorak, druga, sreda, četvrtak, treća, petak, subota, planski. Ajde, vidjet ćemo petak. U subotu sam druga, 100%. A petak ćemo vidjeti ako budem prva. Prva sve, a nikad ne znam kad će doći. Ne znam, će doći pola 4, će doći 12 ili... Znaš. Sad je Kasnije se vraćamo pješke prema njihovoj kući. Admira mi želi pokloniti 3 sadnice jedne divne niske ruže i to mi je bio poklon koji me baš obradovao. Ona inače također voli cvijeće i vidi se to na svakom koraku. Ja sam lijepo maša, baš. Mašala, mašala. Ovdje ima konj.
Da. Sam od nje donijela. Da ga s time dala jedno malo. Da bi rasadila. Igor će ako budu. Ka ima ovdje usta krvi, ruže, bijeli, ali nisu ne mali sitni, već ovako su veći. Banane krajci je sjela. Upravo. Ja. Iza kuće veliki voćnjak, perad, sve nekako živo i uređeno. Imaju i lijepu proizvodnju domaćih svježih jaja, a čamac koji vidite u kadru, to je posebna priča. Pripada Admirinom svekru, Jupi, kako ga svi zovu. Crno bi. Trebalo bi ih možda nekad zauti. Cijela porodica je vrijedna, radišna i nekako stvarno vjerujem da se takvi ljudi uvijek pronađu. Kao što volim reći, sličan se sličnome raduje. Ovdje je uvijek puno djece i to je ona najljepša buka koju možete čuti. Kad smo pokupile biljke, vratile smo se opet na njihovu njivu. Ne bi je dao nema plova. Ne bi ni ja svoje. Uglavnom neću. Uzeti osjeti kako škreci. Vidi. Nešto me odnije u redu. Probamo sad. Ne znam, danas čempi se. Noć je polako padala, ali ja naravno nisam mogla odoljeti. Morala sam ubrati malo cvijeća po livadi. Uvijek ovdje pronađem neke posebne cvjetove. Kratko traju, ali makar na par dana unesu radost u kuću. Na stranu. Ne mogu otvoriti. Po povratku kući malo vremena za laptop, odgovaram na komentare. I onda kraj dana. I znate kako kažu, svugdje pođi, svojoj kući dođi. Jel tako?